Cure, trening je bio odličan, ali možemo mi to i bolje, kao uvijek. Dijana, možemo li bolje? Dijana, što ću s ovim? Nastja, uzmi. Zaboravila sam vam reći, dvije nove djevojke danas dolaze u naš kamp. Što? Nove cure? Cure, nisam li vam rekla, dvije nove navijačice, svjetski Dijana, prvaci. Dijana, ne trebaju nam nove navijačice, čak ni prvaci. Ima nas dovoljno. Cure, ne možemo prskati, jer smo najbolje. Novi svjetski prvaci mogli bi nas postrojiti. Da, sigurno. Nema boljih navijačica od nas. Nitko nas ne može pobijediti. Da, cure, javimo vijesti našim gubitnicima. Idemo, Dijana. Jesi li novi? Ne prepoznajem te. Ne, provasti, ja sam Artyom. Samo sam mu malo ispleo kosu, malo se promijenio. Podigni pletenicu. A, stvarno, Artyome, nisam te prepoznao. Malo sam se promijenio. Dobro, provasti, pusti ih na miru. Nego, gubitnici, jeste li primijetili da se u zadnje vrijeme ne deremo na vas? Da, jesmo. To što smo mi vikali na vas je s razlogom. To znači da nam dugujete uslugu. Ne volim tu riječ usluga. Što opet hoće od nas? Nađite nam stroj za tetoviranje. Da, želi se tetovirati. Dijana, svaka čast. A što je s Dijanom? Jesi li lud, želim samo napisati Dijana je moja navijačica. Želimo se pomiriti s navijačicama. Dečki, stvarno ne znamo kako da se pomirimo s njim, one tu uopće ne žele. Razumijemo. Naći ćemo stroj za tebe, Smiley. Mogu ti napraviti tetovažu. E pa evo ih. Bog, dečki. Što? Jeste li vidjeli navijačice? Pod hitno su nam potrebne. Stvarno, Julija je opečena i treba nam krema. Ljudi, jako me boli. Julija, idi u ljekarnu, kupi pantenol. Prestat će te peći. Mislio sam da mene traže. Gubitnici, stanite u red. Imamo važnu obavijest da vam javim. Navijačice. Hitno mi je potreban pantenol. Čujte, ovo je važna obavijest. O pantenolu ćemo kasnije. Ljudi, važne obavijesti. Dvije nove cheerleaderice danas dolaze u naš kamp. Dijana, jedan košarkaš pravi grimase. Smile, napraviliš li još jednu facu, ti ćeš kući. Pa pravi grimase tamo sa svojim papagajom Kešom. Dijana, moja papiga je Goša. Bože. Smile, nije me briga kako se zove tvoja papiga, Goša ili Keš, je li jasno? Košarkaši jednostavno ne mogu podnijeti da su nam oni otpisani. Što je najava, hoćemo li ići u disko? Boli. Ljudi, ovo je za luzere, ajdemo. Stanite, košarkaši, obavijest je za sve, čak i za vas. Ma, navijačice su se sjetile košarkaša. Dijana, učinit ćemo sve što želiš. Ljudi, slušajte pažljivo, danas ćemo poznati nove ljude u kampu. Ljudi, ovo vam je dobro. Ali, cure, nisam sigurna da je to dobro za vas. Dvije nove djevojke dolaze u kamp. Dvije djevojke šampionke, pripremite se za susret sa njima. Moramo se pripremiti za njihov dolazak. Gubitnici, pripremite kamp. Jasno? Sakupite sve papire. Nema psećih kakica u travi. Bez vašeg ajkosa svjetski prvaci dolaze u kamp. Jasno? Upozvaćemo navijačice. Gigi, ja neću ništa čistiti. Niti ja, ne želim da navijači dođu. Da, šampioni. Muka mi od naših, a stižu još dvije. Pa, momci, ovo i nije tako loš. A mi što mi da radimo? Ili smo slobodni? Cure, što čekate? Idite kupite papire, hajde brzo! Odmah, jeste li jeli čips? Sada pokupite ovo smeće. Zašto moramo to učiniti? Tiho, Julija, smiri se, pretvarat ćemo se da čistimo. U redu, očistit ćemo kamp, idemo! Hajdemo! Košarkaši, a vi ćete pred navijačice da idete. Dijana, stvarno? Da, Smile. I Brovatski. A Max će očistiti sve tuševe i sva ogledala. Izbacite smeće iz WC-a. Da, cool! Sretno, Max, idemo ispred prvaka. Zahodi moraju biti čisti. Pa, cure, imam osjećaj da će biti zabavno kad dođu navijačice. Morat ćemo više vježbati, ne sviđa mi se što dolaze. Ali za kamp je fora što dolaze, odista. Cure, nema boljih navijačica od nas. Nema. Dobro, cure, idemo. Idemo. Jupi, imamo auto. Mi ćemo voziti i učiniti stvari. S otvorenim krovom. Smajlika, što ćemo raditi ako nas prvaci vole? Onda ćemo otpisati navijačice. Volio bi da je tako. Pa provasti, hoćemo li krenut?
Ej, Smajlik, pojačaj glazbu. Grobasti ne mogu, odlači mi pažnju. Grobasti, došli smo po šampionske navijačice. Nisu lijepe. Što? Ružne? Možda ih ne bismo trebali voditi u kamp. Nećemo ih voditi u kamp. Imam ideju. Imaš li ideja, Smajli? Želiš li biti u sobi s navijačicama? Naravno, naravno. Gubitnici, dok su prvaci u taboru, ponašajte se pristojno. Da li sam bila jasna? Ne smijemo se osramotiti. Ne smijemo se sramiti. Ne želimo lošu reputaciju. U redu. Dolaze. Ne razumijem, gdje su navijačice, ali gdje su košarkaši? Djevojke su super. Jesu, ali gdje su košarkaši? Kakve velike navijačice. Pozdrav. Jesu to šampionske navijačice? Zar ne vidite, dečki, visoke su, mršave, puno vježbaju. Da, točno. Ti navijačice me podsjećaju na nekoga. Pozdrav navijačice, dobrodošli u cheerleading camp. Djevojke, a gdje su naši košarkaši? Cure, vozite li auto? Cure, dobro ćete se zabaviti u našem kampu. Rekli su košarkaši da će doći kasnije. Za nekoliko dana. Zaista su čudni. Stvarno čudne. Dečki, što čekate? Zgrabite kofere od djevojaka i unesite ih u kuću. Djevojke su toliko jake da ih same mogu dovesti. Tako je, uvedimo ih. Hajdemo. Dečki, požurite, cure ne mogu nositi same tolike stvari. Ljudi, budite oprezni, naši kostimi su jako skupi. Aha. I ne uništavajte šampionske pompone. Djevojke, hoćete nam pokazati svoj kamp? Navijačice, dobrodošli u kamp. Cure, jeste li vidjeli koliko su fleksibilne? Cure, sutra moramo više vježbati. Uopće nisam toliko fleksibilna. A ja ću biti najgora. Djevojke, bok, kako se zovete? Kako se zovemo? Vlada i Sveta. Super, ja sam Dijana, kapetanica. Ja sam Jana, Dijanina desna ruka. Ja sam Ljalja, Dijanina lijeva ruka. Ja sam Nastja, Dijanina desna noga. Sjajno, cure, gdje mogu staviti puder na nos? Moramo na WC nakon dugog puta. Naravno, cure, sada ćemo vam pokazati. Idemo, cure, idemo. Dečki, molim vas, ponesite te kufere unutra. Požuri. Teški skonto sa vas, koji je vaš plan? Artjom, sviđa li ti se navijačice? Ove su mi jako čudne. Gdje su prave navijačice? Gdje, ostale kod kuće. Zašto radite to? Želimo biti u sobi s navijačicama. Zašto me niste poveli sa sobom? Ne razumijem, Max. Navijačice, što on hoće od nas? Upravo smo stigli. Što je ovo dovraga, jesi li ludi ili što? Sveta, idemo. Idemo, Vlada. Max, jesi li totalno poludio? Kakav ženskar? Pazi malo. Šuti i nosi svoje torbe, navijačice. Dečki, naprijed, stigle su dvije navijačice, šampionke. Da, ne trebamo vam mi, imate dvije takve ljepotice. Slušaj, mislim da će naše navijačice imati problema s tim šampionkama. Čudno je sve, a košarkaši su nekak nestali. Htjela bih biti kao ona plava djevojka. Julija, zove se Sveta, Sveta, Sveta. Što gledate? Ajmo, navijačice. Mi nismo navijačice. U našem kampu je stvarno cool, sa cheerleadersicama vježbamo svaki dan. Imamo toliko treninga i sve što želite. I hranimo se jako zdravo, ovdje se nećete udebljati, jedno je sigurno. Da, želimo ostati u formi. Djevojke, ne brinite, u našem kampu nećete dobiti celulit. Započnimo, ovo je soba za dečke. Mi ne ulazimo u nju. Ne trebaju nam dečki. Želimo biti u ženskom WC-u. Cure, jeste li vi stvarno svjetske prvakinje? Malo liče na seljanke. Nema veze, cure, napravit ćemo njih bombone. Djevojke, naravno da ćete biti u ženskom WC-u sa nama navijačicama. Dođi, pokazat ćemo vam. Sada ćemo znati sve što govore o nama. A mi ćemo ostati u djevojčki sobi. Ovo je naša soba, djevojke.
Spavat ćete ovdje, kod nas. Nije loše. Gdje možemo staviti naše stvari? Možete ih staviti u ormare. Slobodno se poslužite. Što imate ovdje, djevojke? Nadam se da imate neke otmjene stvari, jer mi navijačice ponekad promijenimo garderobu. Nastje, pusti ih, upravo su stigli. Pokazat ćemo vam. Ovdje je super, kao da sam sanjala da sam spavala ovdje nekak. Da. Slušajte, cure, je li vam se svidio neki dječak? Djevojke, imamo puno slobodnih momaka. Možemo vas upoznati sa njima. Samo košarkaši nisu slobodni. Trenutno se ne zabavljam s njima. Takve su gluposti napravili. Ali pomirit ćemo se sa njima. Dakle, ne dirajte naše košarkaše, zauzeti cure. Zauzeti su. Ne volimo tipove poput njih. Bili su tak pristojni. Cure, pogledajte šta sam dobila. Dvije kratke hlače za spavanje. I plivanje. Kratke hlače za spavanje. Vlada, to je to, pa ne kupati kostim. O da, zaboravila sam vrh i dva para omiljenih bikinija. Cure, jesu li one sigurno šampionke? Stvarno ne znaju što je bikinija, što top. Cure, njima možda moda nije toliko bitna. O, koleginice, sviđali vam se moje trešnje gačice? Sveta ima dobar ukus. Dobra ga, djevojke, naručila sam iste i još ih nisam dobila. Djevojke, raspakirajte se, kasno je. Ajde, požurite. Ne, čekaj, želim ti pokazati svoj push-up da vidiš kak je dobar i divan. A gdje ćemo spavati, na ovom krevetu? Ne, cure, ne možete spavati zajedno u istom krevetu. Donijet ćemo vam vreće za spavanje. Cure, ove navijačice me počinju nervirati. Dobro, cure, idemo na longorske položaje. U redu, vidimo se. Uskoro ćemo se vratiti. Cure, gdje je tu za šampionke? Želimo se osvježiti nakon putovanja. Djevojke, sad ćemo vam donijeti krevete, a tuš je za sat vremena. Mi ćemo vam dati šampon, gel, ručnici. A sada idemo po te vreće. Idemo, djevojke. Gotovo. Idemo po tuš navijačicama. Provosti si li poludio, pa otkrit će nas. Točno. Dijana, ove cure su čudne. Da, Jano. Ljudi, lajkajte i preplatite se na kanal. Nabavit ćemo krevete za nove navijačice. Bok. Bok.